Četvrta gimnazija Marko Marulić postala je škola ambasador Europskog parlamenta. Jedna je to od 15 izabranih škola koja sudjeluje u programu Škola ambasador Europskog parlamenta, koji je namijenjen upravo podizanju razine osviještenosti među mladima u Europi kroz aktivno učenje o njoj. Nakon Splitske škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju, prestižnu titulu Škole ambasadora Europskog parlamenta dobila je danas i četvrta gimnazija Marko Marulić. Program Škole ambasadora Europskog parlamenta počeo se provoditi lani, a u programu su sudjelovali upravo mladi ambasadori, učenici s izborne nastave, politike i gospodarstva, koji su za to vrijeme naučili sve o Europskoj uniji i o mogućnostima koje Europska unija pruža svojim europskim građanima. Četvrta gimnazija Marko Marulić druga je po redu škola koja je na području Splita postala škola ambasador Europskog parlamenta. Nagrade kao i plaketu na kojoj piše da ova srednja škola službeno stekla status škole ambasadora Europskog parlamenta uručila je zastupnica u Europskom parlamentu Dubravka Šujica. Veliko je to priznanje za srednju školu koja već godinama niže odlične uspjehe i koju pohađa gotovo 700 učenika. Mi smo izuzetno ponosni što smo jedna od 15 škola u Republici Hrvatskoj koja je ponijela ovu laskavu titulu ambasadora Europskog parlamenta. Evo, želim istaknuti da je to rezultat ili plod dugogodišnjeg rada, gotovo 20-godišnjeg rada, projektne nastave u okviru politika i gospodarstvo pod vodstvom profesorice, sada već više ambasadorice, profesorice Natalije Palčić. Ravnateljica Splitske četvrte gimnazije Ninočka Knežević istaknula je kako su za ovaj veliki uspjeh najzaslužniji njezini profesori i učenici kojima susret sa pojmovima i postojanjem Europske unije nije prvi put. Naime, generacije učenika su se već ranih 90. godina uključili u programe Europske unije, a tu priču najbolje zna i stari ambasadorica profesorica Natalija Palčić. Bez lažne skromnosti, mi smo se navikli na nagrade, mi već dugi niz godina uspješno provodimo razne europske programe i projekte u našoj školi. Ovo je samo jedna u nizu i ovi naši mladi ambasadori su zapravo i odabrani, odnosno naša škola je odabrana za ovaj projekt upravo na osnovu rezultata koje smo pokazali do sada u provođenju europskih programa. Program Škola ambasadora Europskog parlamenta provodio se kroz 6 modula. Profesorica Palčić istaknula je kako je 12 mladih ambasadora osvješćivalo i informiralo mlade, točnije svoje kolege, o utjecaju Europske unije na njihov svakodnevni život. Naučili smo, znači, imali smo nekoliko radionica, jedna od njih je bila i povijest Europske unije, to je znači prvo osnivanje Europske unije, onda kako su članice ulazile u nju, bili smo imali neke ujedinjenosti u različitosti, znači razlike između Europske unije, razlike između članica Europske unije i njihove sličnosti. I još jedna radionica je bila u Zagrebu, znači tu je išlo oko 12 učenika iz naše škole, tu su imali, znači, razne radionice, tu su bili i gospodin Toni Milun, Ivica Puljak i dosta političara, Tonino Picula i ostali. 12 mladih ambasadora iz četvrte gimnazije Marko Marulić imalo je tako priliku u praksi informirati svoje kolege u razredu o europskoj parlamentarnoj demokraciji, organizirati tematska događanja, tribine, proslavu Dana Europe, kvizove, igre. Zapravo su sami provodili module programa o Europskoj uniji u vlastitim razredima. Pa mislim da im se jako svidjelo, prvenstveno zbog toga što su i sami saznali neke nove informacije za koje nisu znali, nisu poznavali funkcioniranje nekih institucija, odnosno nisu poznavali primjenu javnih politika Europske unije, a onda osobito onaj osjećaj kad su oni to sami kroz razne radionice svojim kolegama u razredu prenosili, odnosno s njima obrađivali. Tako su se osjećali malo i važni, što je njima uvijek drago. Ova prestižna titula Škole ambasadora Europskog parlamenta svakako je priznanje da je rad srednje škole četvrte gimnazije Marka Marulića još jednom prepoznat, ali ovaj put izvan granica Lijepe naše. Mladi ambasadori na ovome neće stati, već će sve ono što su naučili o Europskoj uniji širiti izvan svoje škole.